obrazlažujući svoje odluke, pjesnikinja je rekla da je možda negdje načinila grešku pri ocjenjivanju, ali da se trudila da bude što pravednija. Dakle, vremena su se promijenila. Djeca pišu vrlo kvalitetne stvari koje su umjetnost. I to je ono što čini radost onome koji treba da odabere. Naravno, to je i razlog zbog koga je teže odabrati. Jer ako imate mnogo istinske poezije u dječjem stvaralaštvu, onda je jako teško odlučiti se koje dijete da bude nagrađeno. Jer djeca su doba ljudsko osjetljivo. Djeca su doba u kome traže pravdu. A kako biti pravedan kad je mnogo radova dobrih? Najviše...